Poštovani gledalci, dobrodošli u prvu emisiju Hutwood Education. Lijepi naši, kao što smo vam i ranije najavljivali, ovo je prva emisija u kojoj ćete vi učiti od nas dvojice neke važne segmente u nastajanju videoprodukcije te finalnih video snimaka koje mi donosimo vama. Želja nam je da sa vama podijelimo naša neka iskustva, ali i korisna znanja u cilju opće edukacije, ali i profesionalnog pristupa za one koji imaju malo veće ambicije. Moj kolega Nevere se veliki stručnjak iz oblasti multimedije, audio i video tehnike, s kojim ćemo učiti te neke mnogobrojne trikove, vještine iz ove oblasti. Obzirom da smo u prethodnom periodu pratili vaše komentare te primijetili da mnoge od vas zanima ova oblast, što hoće reći da mi pomno pratimo vaše komentare na profilima naših socijalnih mreža. Dakle, primijetili smo da vas zanima ova oblast, pa smo odlučili da vam u prvoj emisiji predstavimo i ukratko pojasnimo jedan osnovni start paket koji se može uklopiti u neki budžet do 1000 konvertibilnih maraka. Ovdje pred nama je nekoliko simpatičnih uređaja. O čemu je zapravo riječ? Biće mi čast da vam objasnim i predstavim ove uređaje, ali bih prije toga volio da pogledamo jedan prilog koji će nas vratiti u 950. godinu. Da vidimo kako je nastala prva kamera i kako zapravo nastaje fotografija. Stvarno misliš da će našu publiku zanimati historija? Zapravo sam siguran da će im ovaj dio historije nesumnjivo biti zanimljiv. I zato molim režiju da pusti prilog. Kamera obskura je optička sprava koja se ranije koristila kao pomagalo za crtanje, a predstavlja također izum koji je vodio otkriću fotografije. Dugo se vjerovalo da je kamera obskura evropski izum, pripisana je Rogeru Baconu, monaku, filozofu i alhemičaru. Međutim, on nije bio njen izumitelj. Kasnije je utvrđeno da je koristio arapski izvor, zapravo bilješke islamskog naučnika Ibn el-Hejtama, u Evropi poznatijeg pod imenom El-Hazen, koji je živio i djelovao na području današnjeg Iraka. Arapski naučnik je u 10. vijeku 950. godine opisao kako radi kamera obskura. Sada samo trebamo napraviti rupicu, a vi pripremite platno. Isključit ću svjetlo, a onda ćemo saznati možemo li vidjeti toranj. Ovo je zaista nevjerovatno. Izgleda kao neka slika, zar ne? A samo smo blokirali svjetlo unutar sobe i dozvolili da dio svjetlosti uđe kroz onu malu rupicu. Ovo je naš toranj. Vide se svi detalji, čak i sa druge strane dvorišta. Vidi se i drveće. Da, slika nije izoštrena, a mogla bi biti da je rupica bila još manja. Vide se sve te različite žive boje, a sve tako jednostavno. I El-Hejtem je radio isti ovaj eksperiment u zamračenoj sobi. Nešto tako jednostavno, a napravljeno bez ikakvog objektiva ili savremene opreme. Njegovo objašnjenje kamere obskure bilo je zapravo prvo matematičko objašnjenje i dokaz da svjetlost putuje pravolinijski i bio je prvi koji je objasnio kako zapravo funkcioniše ljudski vid, što je kasnije dalo ogroman doprinos u istraživanju ove oblasti te razvoju moderne optike. Pa kolega, mogu ti reći da sam naprosto iznenađen sa ovim što sam vidio. Pa ti Arapi nisu neki zatucani primitivci kako ih mediji danas predstavljaju. Oni su zapravo postavili temelje modernim kamerama i optici preko kojih oni nas sad gledaju. Upravo tako. Drago mi je da smo već u prvoj emisiji naučili nešto novo. A sada idemo dalje. Ovdje pred nama je Canon 600D. Ovo je DSLR kamera sa mogućnošću mijenjanja objektiva. To znači da ovaj objektiv koji ovdje imamo na ovoj kameri možemo skinuti i zamijeniti nekim drugim. Čekaj, a zašto bismo mi mijenjali objektiv ko objektiv? Zapravo, vrlo je važno kakav mi objektiv koristimo na našim kamerama. Ima razlike i to velike. Objektivi se mogu razlikovati po nekoliko segmenata. Pored kvalitete optike, izrade i mehanizma za stabilizaciju te automatskog fokusa, osnovna razlika je zapravo u milimetrima, žižnoj daljini, te otvoru blende, kao i to da li je otvor blende fiksan ili je promjenjiv, dakle, duž cijele njegove... Čekaj, o kakvim milimetrima i blendama ti pričaš, majke? Ok, kolega, slažem se da bismo možda našoj publici trebali stvari objašnjavati možda malo razumljivijim jezikom. U našim emisijama se stoga nećemo baviti ovako detaljnijim objašnjenjima, pa ćemo jednostavno kazati da manja vrijednost milimetara znači širi kadar pri snimanju.
Dok veća vrijednost milimetara znači bliži objekat koji slikamo. Dakle, na A 18... onda fino ljudima kažeš zoom i odzum. Bravo. Možemo i tako to kazati i vjerovatno ćemo najčešće i koristiti taj termin ili taj žargon pri snimanju, ali naravno, pošto je ovo emisija edukativne prirode, nama je i cilj da naučite neke od podataka koristiti i čitati i prepoznati neke od podataka koje proizvođači postavljaju i pišu na svojim artiklima. Kako god ti kažeš, šefe. Kasnije ćeš ti nama to malo detaljnije i bolje prikazati kako se u praksi koristi, a sad ti nama objasni malo više o kameri zapravo, šta je ovo što imamo na stolu ovdje. Pa, dragi moj kolega, dakle ovdje je jedna kamera, Canon 600D. Nju smo izabrali zato što smo imali pri ruci, a i često je, vrlo često, dakle, početna nekakva kamera početnika koji krenu da se bave ovim u početku hobijem, kasnije možda i profesionalno, jeli? I zato što je pristupačna cijenom i ima vrlo zanimljive karakteristike. Recimo, njen senzor isporučuje nekih 18 megapiksela za fotografiju, što je jako dobro. I s druge strane, ono što nas posebno ovdje zanima i o čemu možda želimo pričati, jeste mogućnost snimanja Full HD rezolucije u 30 frejmova po sekundi. Pa moj, ne vre se, djeca nam se smiju, kakvi crni frejmovi i rezolucije, ti frejmovi, jel oni hodaju po sekundama, šta, kako? To što kažem po sekundi, jel, pa zato nešto po sekundi skačemo. Ja. Pa zapravo frejmovi ne hodaju po sekundi i ovo je prilika da u stvari upravo objasnimo jednu stvar koja je jako bitna za sve one koji se budu htjeli baviti videoprodukcijom. Vrlo je važno shvatiti šta su to zapravo frejmovi, jer na takav način ćemo shvatiti i razumjeti kako nastaje video. Dakle, frejmovi su sličice koje su poredane u jednoj sekundi. Kada kažem 30 frejmova po sekundi, to znači da u jednoj sekundi videa koji gledate se nalazi čak 30 sličica. Iako postoji, dakle, standardi 24 frejma po sekundi, 50, 60 frejmova, dakle ovo 30 i 25 frejmova je u stvari razlika između NTSC i PAL formata koji je za određene, dakle, određene regione. To je nekakav vid standarda koji je uveden i postignut. Pa će recimo u Americi i Japanu se koristiti 30 frejmova, odnosno 60 po sekundi, dok će u Evropi se koristiti 25. Ok. Snima taj neki Full HD video do 30 ti neki frejmova što hodi po sekundama, ali šta je to još nešto bitno što ti nama možeš reći za ovu kameru? Mislim, ovdje ja vidim ISO nekakav šater i 1000 dugmića, da je malo, Vidite. ali na bosanskom. I u srpskom i hrvatskom, kako god, da te razumijemo. Da razumijem. Ja ću pokušati naravno govoriti što razumljivim jezikom kako bismo objasnili šta je bitno za nastanak jedne fotografije i kako se koriste profesionalne kamere, pa čak i one koje imamo u mobitelima, vrlo često su, dakle, skuplji mobiteli opremljeni nekim profesionalnim opcijama kojima možemo manipulisati fotografijom, odnosno svjetlošću. Jer iz priloga smo vidjeli, šta smo iz priloga zaključili? Da fotografija nastaje zbog svjetlosti. Pomoću svjetlosti, odbijanjem svjetlosti, jel tako? Tako da onda je vrlo bitno da znamo da kako bismo napravili dobru fotografiju moramo znati upravljati sa svjetlošću. Znači moramo mi kontrolisati svjetlost. I zato ću ja krenuti od neka 3 segmenta ili 3 stuba koja u stvari su najvažnija za nastanak fotografije, odnosno za kontrolu svjetlosti. Koji je prvi stup? Evo, obzirom da se radi o digitalnoj kameri, ja ću prvi stup ovdje navesti ISO. Upravo malo prije si spomenuo ovaj dugmić ovdje pored kog piše ISO. ISO je zapravo osjetljivost digitalnog senzora na svjetlost. Ovdje vrijedi pravilo veća ISO vrijednost, više svjetlosti na senzoru, manja ISO vrijednost, manje svjetlosti na senzoru. Dakle, ISO vrijednost se obično povećava tako što se duplira njena vrijednost, pa obično počinje od 100. Dakle, ISO 100, pa ISO 200, pa ISO 4, pa ISO 800, pa 1600 i tako dalje. Dakle, povećanjem ISO vrijednosti dobijamo više svjetlosti na senzoru. U redu. Daj Bože da ja to sve pohvatam u svoju memoriju. Reci ti meni šta je taj neki drugi stup za kvalitetnu fotografiju, video.
Pa prije nego da krenem na drugi stup, kazat ću još da ISO vrijednost, dakle, nije dovoljna, znači da bismo upravljali svjetlošću, dakle, sad bismo mogli kao, aha, to je to, mi sad povećavamo ISO i fotografija će i u mraku biti dobra. Naravno, bit će tu fotografija, ali ne dobra, iz razloga što ćete primijetiti onda onaj šum na njoj. Jer mi to zovemo šum, noise, kako hoćete, ili one tačkice, ona zrna koja se pojavljuju kada je slaba svjetlost. I zato je potrebno, dakle, da određene količine tu vrijednost ISO podesi dokle trpi bez tog šuma, a onda drugim parametrima podešavati i puštati svjetlost. Jedan od njih ili drugi koji je vezan za kameru jeste šater. Shutter island, shutter, tu nešto puca, nešto okida. Jest, bravo. Mogli bismo kazati u slobodnom prijevodu da to jeste u stvari jedan okidač. Zapravo, da budem slikovitiji, to je jedna zavjesa. Naravno, nije zavjesa, ali jedna vrsta zavjese, dakle, zamislite da imate osobu iza zavjese koja će vidjeti nešto kada se ta zavjesa u nekom brzinom otklanja. Čekaj, kakve ima veze kojom će se brzinom otklanjati ta zavjesa? Hoćete kazati, bilo bi dovoljno da se zavjesa zakloni i senzor neka fata ono što vidi, je li tako? Jasno. Naravno, u tome jeste najveći fol. Zavisno od toga kojom brzinom će se otvoriti šater, zavisi i to koliko će svjetlosti pasti na senzor u tom trenutku. Kao što znamo, dakle, iz prethodnog slučaja da manja ISO vrijednost znači manje svjetlosti, veća ISO vrijednost znači više svjetlosti. U slučaju šatera, manja vrijednost za šater znači više svjetlosti, a veća vrijednost znači manje svjetlosti. Onda to je lako, ti gore dole dok vidiš slika ko mlijeko, okine uslika i amin. Moglo bi to biti tako, ali ni ovdje nije to baš sve tako jednostavno. Zašto? Šta sad nije jednostavno, majke, znači kad slika valja uslikaš, to je to, zar ne? Pa moglo bi se tako kazati. Međutim, evo jedno pitanje. Koliko puta si slikao navečer ili objekat neki u pokretu, neko trči ili negdje tamo vamo i ti uslikaš i vidiš sliku, ono nešto mutno, mrljavo? Pa iskren da budem, više mi je mrljavi slika takvi nego oni baš pravi dobri. Bravo. I upravo je šater krivac. A jeli? Za takve fotografije. Čekaj, ima li to onda veze ono F što piše 1.7 kod mene? Nije, to ćemo već kasnije, to je treći stup fotografije, još uvijek smo na šateru. Aha. Dakle, šater ima veze s tim koliko brzo će se otvoriti ispred senzora i primiti svjetlost, dakle veća vrijednost. Ukoliko snimate objekte koji su u pokretu, morate imati veću vrijednost šatera. Ali samim tim naravno zatvarate svjetlost. Tu morate svjetlost sada omogućiti da uđe putem drugih parametara. Ako hoću da slikam nekog fudbalera ili neku osobu koja trči, ja tu vrijednost moram da povećam. Jeste, recimo barem na 500. Barem na 500, okej. Treći stup. I treći stup koji je, mnogi će kazati, prvi stup, ali ja sam naravno ga stavio na treće mjesto zato što nije direktno vezan za kameru, nego je vezan za objektiv. On je blenda. Blenda. D kao Dubrovnik. Šta nam dođe ta blenda? Blenda je zapravo jedan sistem unutar objektiva koji također je neka vrsta zastora ili zavjese koja propušta određeni dio svjetlosti, određenu količinu svjetlosti. Zavisno od toga koliko je ta blenda otvorena, toliko će svjetlosti ući. Što je blenda više otvorena ili što je manja vrijednost blende, to više svjetlosti ulazi. Što bi mi nju otvorili, zatvorili? Upravo zbog toga što nekada nam nije dovoljno, recimo, podesili smo ISO na 1600, navodim primjer, i dalje nemamo svjetlosti. Šater smo spustili recimo na 100, ne smijemo više jer objekti se kreću i neće nam biti dovoljno jasni, a i dalje nemamo svjetlosti. Šta sad uradimo? Naravno, treća stvar je da otvorimo blendu, što je maksimalno više moguće. Dakle, skuplji objektivi omogućavaju recimo otvor blende čak do 1.0, 1.2, 1.4, 2.0 i tako dalje. To je ono 1.7 što piše komeno što sam ja spominjao malo prije. Upravo tako. To je ono što... Pa zato moj Samsung radi dobre slike po noći. Upravo to. Jedan od razloga zbog čega pravi Samsung, vaš Samsung i koji već nebitno, i što proizvođači kada prave mobitele i ugrađuju kameru vrlo često vole istaknuti kada imaju na kameri otvor blende recimo 1.7, 1.8, pa i 2.0 je jako dobro. Međutim, i tu stvari nisu baš tako jednostavne. Ima i tu nekih problema koji se mogu javiti. Šta još blenda tamo može da nam da? Pa zapravo,
neke lijepe fotografije kada vidimo, vrlo često su napravljene na način, evo kad govorimo o profilnim fotografijama za Facebook, za Instagram i tako dalje. I vrlo često su nam lijepe i simpatične fotografije gdje se objekat ili osoba vidi sasvim jasno čisto, a iza njega je ono moglovito, znate, ona mutna pozadina. Ja. Sad tu to dolazim. To mi kažemo, amater profesionalac ga sliku. Profesionalac ga sliku. To jeste jedna od odlika profesionalne opreme, gdje je potrebno da otvor blende bude recimo bar 2.8, sve opet to zavisi iz koje daljine se slika i s koliko milimetara, dakle nije samo to jedina stavka koja utiče na takvu fotografiju. Vrlo je važno, dakle to ne možete postići ako recimo odavde ja slikam tebe i slikam te sa ovih nekih 18 mm, što je možda ekvivalent 24 mm full frame senzora, ali o tom ćemo nekom drugom prilikom. Ja baš počeo konta da ja nešto razumijem, ali tek mi se sad manta u glavu. Molim te, ovim detaljima, zato sam rekao, nećemo detaljno, možda u nekoj narednoj emisiji ćemo kazati šta to znači crop senzor, šta to znači full frame senzor, šta to znači, ne znam, još nekakvi milion funkcija koje ovdje imamo. Ja predlažem da mi to sve ostale ostavimo za naredne epizode, s obzirom da mi ovdje ostali imamo još ovih nekih džiđi-miđi, a kraj emisije se, kako kaže režija, i približava, tako da šta je ovo ostalo? Dobro. Na kraju emisije ćemo ponoviti sve ove stavke, bar ova 3 stuba, da vidim koliko su zapamtili, odnosno koliko si ti zapamtio, tebe ću testirati i provjeriti. Još ću kazati da ovdje imamo jedan mikrofon koji je namjenski napravljen za DSLR kamere koji se može montirati ovdje. Ova kamera nema mikrofon? Ova kamera ima mikrofon. I on je tu da zabilježi neki ton, više onako ambijentalni. Međutim, kada hoćete kvalitetan ton, ovaj mikrofon vrlo često neće odraditi dobro posao. Moram reći da sam se malo koji pripremao za ovu emisiju i istraživao o opremi koju sam vidio na stolu prije što si ti došao u studio. Vidio sam da ovo zovu shotgun. Treba li oružani list za ovo? Puca? Vrlo duhovito, moj lijepi Ajdin, za ovo ne treba oružani list, on istina zove se, vrlo često i sami proizvođači ga tako su ga klasirali, a zove se shotgun. Radi se naime ovdje o mikrofonu koji ima takve karakteristike da je usmjereni mikrofon i zbog toga se zove shotgun. Dakle, ovaj mikrofon će najbolje ton snimiti kada izvor zvuka je direktno u njega usmjeren. Recimo sad u ovom momentu vrlo dobro bi kao da ovdje pred njim ste snimio vaš zvuk i zato je to shotgun mikrofon i često se koristi na ovim kamerama koje u stvari nemaju baš dobro audio rješenje i Rode kompanija napravila jedan fantastičan ovak uređaj koji ima tu neki mali dugmića, ali i o njima ćemo vjerovatno nekom drugom priliku. Šta je ovo što liči na mačji rep? To što liči na mačji rep nije mačji rep, to je jedna vrlo domišljata, dakle, mogućnost ili opcija ili snalažljivost da se spriječe naleti udara vjetra, recimo kada vani snimate pri vjetrovitom vremenu. To se, ja mislim, mora otkopčati odozdo, ima tu neki finti, folova, golova. Dakle, znači ovo stavite ovdje i kad je jak vjetar, ove ovdje ova maca, jel taj mačji rep razbija te talase vjetra i neće to doći, dakle, do membrane mikrofona, tako da će mikrofon i dalje moći čisto da snima zvuk koji želimo. Čovječe, na mikrofon ima milion ovih dugmića. O tome opet u narednom putu, kod imamo se nam nešto fali. Pa za jedan set ovakav fali nam još nešto što bi bilo potrebno da bismo napravili neki kvalitetan, profesionalan video, da to izgleda lijepo, a to je stativ. To je stativ. Obzirom da stativa je jako mnogo, proizvođača je jako mnogo, kvaliteta različitih. Daj našim gledalcima neki kvalitetan savjet što se tiče stativa. Pa ono što bi trebalo voditi računa prilikom kupovine stativa jeste najviše tu da provjerite glavu, da li ona je fluidna, dakle da ima mehanizam koji vam dozvoljava kada snimate neke stvari u pokretu, kada želite praviti neke švenkove lijevo ili desno, da to ide glatko bez trzanja. Tamam, super. I bilo bi dobro imati neko lijepo svjetlo ovako u nekim mračnim prostorima. Prenagoljavim mi ove emisiju, dajte mene bratski, recimo, možemo li mi ovo sve kup za neki 1000 maraka? Pa zavisno od toga gdje i od koga kupujete, trebalo bi da se ovo uklopi, dakle ovaj neki objektiv 18-135, ovo tijelo 600D, taj mikrofon je negdje možda u vrijednosti 300 maraka, kažem opet sve zavisi, trebalo bi negdje, možda pređe koju stoju 1200-300 maraka, ali tu je to vjerojatno negdje. Ja predlažem samo da ponovimo, dakle, da li smo da vidimo usvojili kako to nastaje fotografija i šta su 3 osnovna stupa. Prvi je bio, šta smo rekli? ISO. Jel' tako? Prvi je ISO i tu vrijedi pravilo manja vrijednost
manje svjetlosti, veća vrijednost, više svjetlosti. Odlično. Sljedeća stvar je shutter. Shutter. Dakle, tu vrijedi pravilo šta? Manja Obratno. vrijednost, Više svjetlosti, veća vrijednost, manje svjetlosti i veća vrijednost, oštrija fotografija. Ok. I četvrto je, Blenda. treći je u stvari otpor blende, dakle gdje vrijedi pravilo manja vrijednost, Slika, otvara se. manja super, vrijednost lijepo. i to je super više svjetlosti. Aha. Manja vrijednost, zatvara se blenda I ne valja slika. i manje svjetlosti. Ok. Čuli ste čovjeke, nadam se iskreno da vam se svidjela ova prva naša emisija i nadam se također da ćemo mi imati razloga da nastavimo sa snimanjem ovog serijala. Znači će nam mnogo vaš feedback u vidu komentara, kao i to da nas predložite vašim prijateljima, svojim šerovanjem na socijalnim mrežama. I da, ne zaboravite da se pretplatite na ovaj kanal kako biste među prvima vidjeli naše najnovije materijale. Ajde. I Nevres, out.